Syna i Ducha Świętego. Amen. Mir Wama. Zahvaljujem župniku na ovim riječima pozdrava i on je nas uveo u ovo slavlje, jer sveta misa i molitva je najviše što mi danas možemo dati onima koji su ovdje završili svoj zemaljski život, koji su, evo, nevini bačeni u jamu, neki ubijeni, neki živi. Možemo samo zamisliti kakva je to bila muka, kakva je to bila smrt, ali u Euharistiji se sjećamo i Isusove muke i smrti, jer Euharistija je obnavljanje Isusove muke i u nju se sažimaju sve ljudske muke, svi ljudski napori, sve ono što činimo, tu smo sada i želimo staviti na ovaj oltar, a na početku moleći Boga da bude milosrdan s nama, da ne gleda naše grijehe, nego našu vjeru. Pokajmo se za grijehe. Ispovjedam se. Bogu svemogućemu.